Ovo je 5. epizoda sutra i sada ćemo započeti da budemo prvo mjesto. I još uvijek imamo ovaj moj žuti skin. Je Oma ubio ga. Pokušat ću ubiti ovoga plavog sa bijelim zvjezdicama. Kako ću ja proći prije njega? Moram isključiti opet wireless. Zaboravim kad se nam pada da isključim ga. Ne veze. Čo vidjet će, nećete. Ovo je najgore. Up. Kako? Kako je moj fatat ove gluposti? Gledaj šta je. Sad si da to pojme. A treba ovako kad ja pustim da on nekoga ubije ko ovako. A treba je nastradati. I što će nas sad ne bi toliko ni dao hrane. Hajde, pojedi ga. Ne, kako ovo? Hajde to, gdje sam ja okrenuo smotalo dole, se to vidjeli? I ovo je pravi haker, ovo nema šanse da on smota gore da se provuči. Evo. Ti si sad na redu, bolan. A čovječe, ovdje imaš ti provuce, kad on skroz primaknuš se nekome, ti nemaš šanse da ti prođeš. Ovo sprejaka, ako ja ne mogu ovako obiđa, kao ma umrim. Zašto ja ne umru? Uap. I sad što ti biti brzi. Ćemo vidjeti koliko on hakuje. Ovo je najgore mene što oni hakuju. Najgore. I da još uvijek sam u Makarskoj. Evo Beauty Pie. Beauty Pie. Dio kako Beauty Pie igra. Beauty Pie, you're not beauty. Čovječ je smotan, te gledaj to kako je. Žušno pokušava me ubiti. Izgubila isto kada sam jeo ove bobice nekakve, ne znam šta bi rekao što je ovo. Evo bi čuk što se krenu motavati. Vidi ga. Znaš ti nastradate. Ja sam kako 4000. I se ovaj ubrzo. Jo, sada ćemo ubiti ljubičastog. Ljubičasti dođi. Vidiš da ti ništa neću. Sam sam to mogu da te mogu dati što te više volim. Ne! A sreći se, radite se. Opa.
beauty part tako to nije krenula. Samo ideš brzo. Pusti čeko. Stvarno. Sad nikako neće prije kad ga pustim, sad ću kluk. Skljuk. O čeć, kako ja u haku, ja ne mogu se pomiriti, oni se brzo pomiraju. Mrzim ovaj sliter. Evo što ga sad igram. Igram ga sam zbog vas. Vi što me gledate, igram sam zbog vas svoj sliter. Čovječe. Mrzim, ovo ne može smutati ni polovicu metra glasa. Hop. Čeć, ako ovo čujete, ne znam, ti čeć što lupaju te. A gdje molim da postanem 10. mjesto oko 8000, aj nekoliko. 8142. Prvo najest i ključ. Ne znam šta govorim ključ non stop kad nekoga ubijem u mojem krugu. Ali, ne znam. Evo mi se nekim kajnim prstem umjesto da me... Imamo nekoga ubiti. To je ovaj udje. Imamo kupiti veći. To, tako sadi, neće ih pustit. Viš jes ružno kamo tam. Će njih zarobiti. Koje je zarobljeno se ne pušta nikad. Nikad. A sad se. Gdje se predušt. Evo me, fan de lave. 10. mjesto. Oko 10.000 i nekoga. Ne, 8.000. Dobro, sad započeti onaj challenge što sam prije vama govorio. Da najviše mogu ubijati ljudi da postavim više mjesto. Evo sada ću tu započeti kada je još pokinuo.
Htio sam ranije, ali neću. Mislio sam kad dođem 10. mjesto. Ej, nema veze, bio sam 8. mjesto. Julija, kraj epizode. Doviđenja.